Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Dobrodošli u emisiju Sveučilišni Zagreb. U današnjoj emisiji pogledajte. Dodijeljeno 500 stipendija Sveučilišta u Zagrebu. Proslavljena obljetnica Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Predstavljen novi sveučilišni udžbenik Tjelesno vježbanje i zdravlje. Održan dan otvorenih vrata Geotehničkog fakulteta. Svečana dodjela 500 stipendija Sveučilišta u Zagrebu za akademsku godinu 2017-2018 održana je u četvrtak 26. travnja u Kongresnoj dvorani Ekonomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. U kategoriji za izvrsnost ukupno je dodijeljeno 356 stipendija. U kategoriji stipendija za studente koji studiraju nastavničke studijske programe u području matematike, prirodnih znanosti i informatike dodijeljene su 34 stipendije. 10 stipendija dodijeljeno je uspješnim studentima sportašima, a 100 stipendija studentima slabijega socioekonomskog statusa. Petica za peticom redala se u indeksu, a trud se na kraju isplatio. Studentica Andreja nagrađena je stipendijom sveučilišta. Pa puno mi znači, zato je to nekakva kruna mog studiranja i drago mi je ono da je neko prepoznao naš trud, što smo se trudili svih ovih godina, tako da zaista i meni i moje obitelji puno znači. I dok mnogi bježe trbuhom za kruhom u inozemstvo, neki studenti ne strahuju. Svoju budućnost žele ispisati baš u Hrvatskoj. Planiramo ostati u Hrvatskoj zato što smatram da previše mladih ide van iz Hrvatske da treba ostati u Hrvatskoj. Posla ima, samo se treba potruditi i zasigurno će svako naći posao. A prije nego li diploma bude u rukama, ova stipendija dobro će doći. Ona iznosi 10.000 kuna, odnosno 1.000 na mjesec. Po mom mišljenju, država tako za te studente treba prvenstveno skrbiti, s obzirom da ona nije dovoljno efikasna, mi onda kao sveučilište tim najboljim studentima koji imaju i teškoće da isfinanciraju studiranje dobiju i stipendije za to. Iako je to veliki izazov, ove mlade stipendiste treba i zadržati u Hrvatskoj. Treba ih motivirati da nađu dobar posao i da budu zadovoljni u svojem životu, to je najbolji recept. Taj recept mnogima u Hrvatskoj još uvijek je nepoznanica. Nadamo se da će ovi mladi stipendisti ispisati neku bolju budućnost, i to ne vani nego u lijepoj našoj. Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti u povodu Dana Hrvatske akademije i dodjele nagrada Hrvatske akademije održala je svečanu sjednicu u četvrtak 26. travnja. U prilogu koji slijedi pogledajte kako je protekla svečanost. Na prijedlog đakovačkog i srijemskog biskupa Josipa Jura Strossmayera 29. travnja 1861. godine Hrvatski sabor donio odluku o osnivanju Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Prema riječima predsjednika Zvonka Kusića, akademija promovira kulturni identitet, potiče napredak, brine o nacionalnom identitetu i svojim radom postaje korektiv društva. Na svečanosti su uz predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića nazočili i potpredsjednik Hrvatskog sabora Željko Reiner, izaslanik predsjednice Republike Vito Turšić, potpredsjednica Vlade i ministrica vanjskih poslova Marija Pejčinović-Burić, te ministri Tomislav Ćorić, Tomislav Tolušić, Gabriela Žalac i Blaženka Divjak. U auli Sveučilišta u Zagrebu predstavljen je novi sveučilišni udžbenik Tjelesno vježbanje i zdravlje. Drugo dopunjeno izdanje sinteza je rada profesorice doktorice Marijete Mišikoj-Duraković i 25 suradnika, znanstvenika i sveučilišnih nastavnika koji iznose nova saznanja i preporuke u ovom interdisciplinarnom području. Iako gotovo svakodnevno u medijima i od raznih stručnjaka slušamo o tome zašto je važno baviti se nekom vrstom tjelesne aktivnosti, posljednja su istraživanja pokazala da se čak 62% Hrvata starijih od 15 godina ne bavi nikakvim sportom niti aktivnošću. Drugo dopunjeno izdanje knjige Tjelesno vježbanje i zdravlje trebalo bi upravo poticati zdraviji život koji neizostavno uključuje i vježbanje.
Značaj je prije svega u tome što s jedne strane potiče vježbanje, potiče preporuku za vježbanje, ali za vježbanjem koje je umjereno za ljude koji nisu do sada vježbali, za strukturirano vježbanje i za praćenje učinaka vježbanje. U svijetu, pa i tako kod nas, kardiovaskularne bolesti vodeći su uzrok smrti, a upravo je tjelesna neaktivnost jasno prepoznata kao čimbenik koji tome doprinosi, kaže struka. Upravo su zato Marijeta Mišigoj Duraković uz 25 suautora odlučili proširiti prvotno izdanje knjige i prikazati sve pozitivne aspekte vježbanja. Vježbanje je vrlo moćno, dakle ono može biti besplatno, čini primarnu prevenciju. Trebamo biti oprezni u primjeni u sekundarnoj prevenciji i zaista kad govorimo o ljudima sa kroničnim bolestima, danas možemo kazati da uvijek možemo naći oblik kretanja, aktivnosti koji im je primjeren, ali se trebaju i savjetovati sa liječnikom. Predstavljanje knjige održano je u auli rektorata Sveučilišta u Zagrebu, koji itekako potiče sport i sportske aktivnosti, a posebno ovakva književna izdanja koja ukazuju na sve pogodnosti tjelesne aktivnosti na ljudsko zdravlje. Takva aktivnost, svakodnevna aktivnost osigurava i dobar život, dobar rad mozga, dobar rad tijela i razvija disciplinu, odgovornosti prema sebi, dakle brigu o sebi samome, a to znači kad se brinete o sebi samome da ćete se brinuti o drugima. Ova će knjiga biti vrlo korisna rekreativcima, onima koji se tek počinju baviti nekom aktivnošću, ali i studentima. No najvažnije je te korisne savjete i preporuke pretočiti u djelo. A prošloga tjedna održan je Dan otvorenih vrata Geotehničkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Veliki broj novih zanimanja u sljedećih nekoliko godina nastaće upravo u području zaštite okoliša i četvrte industrijske revolucije, koja uključuje inovacije, interdisciplinarnost i upotrebu novih tehnologija. Prilikom Dana otvorenih vrata održano je niz pokaznih vježbi u laboratorijima, vanjska izložba terenske opreme, te je održan i okrugli stol na temu zelenih poslova u okolišu. Četvrtu godinu za redom Geotehnički fakultet Sveučilišta u Zagrebu otvorio je sva vrata budućim studentima i svim zainteresiranim građanima. Jedan od 12 fakulteta Sveučilišta u Zagrebu koji djeluju u području tehničkih znanosti i jedan od fakulteta Sveučilišta u Zagrebu u STEM području, tom je prigodom ugostio brojne posjetitelje koji su razgledali njegove laboratorije u kojima su im demonstrirani razni pokusi, slušali prezentacije studentskih radova, sudjelovali u okruglom stolu na temu potreba za zelenim radnim mjestima te razgledali izložbu znanstvenih radova. Upriličeno je otvaranje novog laboratorija za inženjerstvo okoliša. Na danu otvorenih vrata se mogla razgledati izložba umjetnina poznatog varaždinskog poduzetnika Miroslava Prikratkog, čija su umjetnička djela napravljena od metalnog otpada, ali i posjetiti štand socijalne zadruge Humana Nova. Ovogodišnja tema od velikog značaja za društvo i budućnost, a o kojoj se razgovaralo, su takozvani zeleni poslovi, koje je posebno pozdravio direktor Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Cirkularna ekonomija i Fond za zaštitu okoliša, koji je jedan od dijelova tog čitavog sustava, ima veliku potrebu za stručnjacima sa raznih područja kada je zaštita okoliša u pitanju. Inženjerstvo zaštite okoliša je, nažalost, u ovom trenutku u Republici Hrvatskoj podcijenjeno, nije na odgovarajućim razinama, a u stvari predstavlja odličan izvor za ubrzanje ekonomije, jer kao što znate, smeće nije, odnosno otpad nije smeće, ali je poanta priče u tome da taj veliki potencijal koji imamo, nažalost još uvijek ne koristimo, a da bismo ga iskoristili trebaju nam stručnjaci. U ovom trenutku fond definitivno pozdravlja razvoj ovog fakulteta. Mi vidimo potrebu za stručnjacima jer u većini projekata koji su bili odrađivani, a pripremani za fond, izuzetno je bilo vidljivo da bez kvalitetnih stručnjaka ti projekti nisu bili na odgovarajući način pripremljeni. Na sve popularnijem danu otvorenih vrata fakulteta prisutna je bila i prodekanica za znanstveni rad i međunarodnu suradnju, izvanredna profesorica Aleksandra Anić-Vučinić, koja je više nego zadovoljna funkcioniranjem preddiplomskog i diplomskog studija inženjerstva okoliša.
Veseli me zato što je danas jako velika gužva ovdje. Kao što znate, napravili smo jedan veliki posao. Imamo preddiplomski studijski program inženjerstva okoliša, diplomski studijski program inženjerstva okoliša i smatramo da imamo fakultet, odnosno studij budućnosti. Evo, nadamo se da će i kad prođe dan otvorenih vrata ovaj fakultet biti ovako pun studenata. Ono što je jako važno naglasiti da nakon evo 5-6 godina mukotrpnog rada danas i otvaramo novi laboratorij za inženjerstvo okoliša gdje ćemo moći ispitivati i otpad i zrak i otpadne vode, znači nekakve sastavnice okoliša, čime definitivno ne samo da dajemo dobru kvalitetu učenja, studiranja našim studentima, već i možemo pružati usluge za gospodarstvo i doprinijeti znači našem okolišu u okruženju. Svoje mišljenje među ostalim i o energetskoj učinkovitosti kao i o budućnosti zelenog načina rada i razmišljanja iznio i zamjenik varaždinskog gradonačelnika Zlatan Avar. Dan otvorenih vrata za temu ima jednu, ja ću reći, modernu temu, a to su zelena radna mjesta koja bi se trebala dogoditi s obzirom na provođenje energetske učinkovitosti, uštedu energije, uštedu vode, odnosno smanjenu potrošnju vode, smanjenu potrošnju CO2, i evo uskoro će početi ta panel diskusija, znači jedan okrugli stol na kojem će eminentni stručnjaci, također i direktor fonda, evo ja isto, reći nešto po tom pitanju što tko radi. Ne? Ono što bi ja možda naglasio, da ta neka buduća zanimanja koja će se otvoriti definitivno će doći i kod nas i sad već lagano i dolaze. Međutim, kod nas je ušteda energije, smanjenje emisije CO2 prvenstveno motivirana uštedom novaca s obzirom na neke velike troškove koje ima i jedinica lokalne samouprave. Recimo, ja ću navesti primjer grijanja putem kotlovnica i projekta koji naravno grad Varaždin provodi da se znači smanje i troškovi ljudima i troškovi sustava općenito. I naravno, tu idu i znači energetska učinkovitost na zgradama i tako dalje. Znači sve, ja bih rekao ovako, motivirano je troškovima i novcem. Popularnost ovog dana pokazuje iz godine u godinu sve veći broj znatiželjnih posjetitelja. U sljedećim minutama donosimo vam prilog televizije Student. Dupkom popunjeno kazalište Akademije dramskih umjetnosti oduševilo je posjetitelje, ali i studente organizatore kazališne revije. Kolegica zapravo imala prvotnu ideju za kratki film koji smo sada pretočile i u predstavu, jer smo kroz pokušavanje raspisivanja shvatili da je vrlo fizikalno, vrlo je dobro iskusiti tu buču u tom nekakvom izvedbenom prostoru, simultano okružiti se s njom. I dosta je zanimljivo, jako je fizički zahtjevna predstava i dosta je zanimljiva i zapravo drugačija od ostalih koje su u programu, čisto zato što se fokusira jako na nekakve odnose između glumaca i likova i na tu neki fizički aspekt. Tiha noć Maje Ležić i Nikoline Rafaj jedna je od 6 predstava koje su prikazane tijekom 4 dana. 11. reviju po redu zajedničkim su snagama organizirali studenti raznih smjerova akademije. Mislim, kao i na svakom ispitu, mi svi međusobno surađujemo, svako ima jedan dio za datum, u stvari predmet. I u stvari je to dobro, zanimljivo. Osim glume na ovogodišnjoj reviji, potkrao se i suvremeni ples. Pa hajmo zaviriti. U početku je Kradu bio samo za studente akademije, a sada je prerastao u događaj prepoznatljiv u gradu, koji je otvoren za sve ljubitelje dramske umjetnosti. Kradu je osnovao sredinom 90-ih Mario Kovač, on je danas renomirani kazališni redatelj, i to je zapravo počelo tako što je bilo zapravo samo reprize najuspjelijih izbitnih produkcija, da bi se kasnije vrata otvorila novim projektima, i evo do ove godine kad smo se mi potrudili nekako to otvoriti za širu javnost, zato postane stvarno onako događanje u Zagrebu. Četverodnevna revija ove godine podignuta na još veću razinu. Osim ispitnih predstava studenata, održavale su se razne radionice i predavanja. Ostvarena je i suradnja sa suradnicima s plesa, arhitekture te tekstilno-tehnološkog fakulteta.
iako su tek studenti, zahvaljujući ovakvom događaju, imaju priliku pokazati svoj talent, ali i organizacijske vještine, a istovremeno napuniti kazališne dvorane. Poštovane gledateljice i gledatelji, hvala vam što ste i ovoga puta pratili emisiju Sveučilišni Zagreb. Budite s nama ponovo za tjedan dana. Srdačan pozdrav!